Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u Otvoreno. Škola u kojoj svi dobivaju. Tako u Ministarstvu obrazovanja opisuju projekt cjelodnevne nastave koji će se od jeseni eksperimentalno provoditi u 50 škola. Projekt vrijedan 25 milijuna eura trebao bi osigurati kvalitetnije obrazovanje učenicima, bolje uvjete školama i veće plaće učiteljima. Što donosi cjelodnevna nastava, kako se ona provodi u drugim zemljama, koje se škole mogu prijaviti i ima li dovoljno učitelja? Gosti večerašnje emisije su Josip Burušić, posebni savjetnik ministra znanosti i obrazovanja za cjelodnevnu školu koji nas čeka u splitskom studiju. Dobro večer. Dobro večer, lijep pozdrav. U zagrebačkom studiju su Slaven Staklenac, ravnatelj osnovne škole Večeslav Holjevac u Novom Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer svima. Josip Matković iz Facebook nastavičke grupe Školska zbornica. Dobro večer. Dobro večer. I u studiju Osijek Josip Jukić, ravnatelj osnovne škole Mladost iz Osijeka. Dobro večer i vama. Dobro večer svima, lijep pozdrav iz Osijeka. I odmah idemo do Splita gdje je gospodin Burušić. U kratkim crtama, što donosi cjelodnevna nastava? Pa cjelodnevna nastava je novi krovni odgojno-obrazovni program koji pruža svim školama novi okvir i novi model rada. Osmišljen je na način da uvažava sve prednosti postojeće hrvatskih škola i sve one dobre aspekte rada koji su brojni, ali također naglašava i pokušava riješiti sve uočene nedostatke tih škola. Ukratko strukturira školu u nove, modernije odgojno-obrazovne programe i pruža mogućnost svim učenicima da povećaju i da dosegnu više ishode vlastitih postignuća i drugih ishoda obrazovanja, ali u isto vrijeme pruža nove mogućnosti, moderniji okvir, novu slobodu, novi prostor učiteljima za kvalitetniji rad. Isto tako, novi koncept cjelodnevne škole pruža velike dobrobiti, velike koristi roditeljima učenika kao i cjelokupnom društvu na način da će kroz ishode nove škole u novom okviru svi moći dosezati nova znanja koja su više društveno relevantna. Što je ono najvažnije što se mijenja za učenika? Pa najvažnija promjena jest da se osnovna škola strukturira u 4 odgojno-obrazovna programa, od kojih je jedna velika novost, jedna veliki prostor za modernost škole, program potpore obogaćenog učenja. Drugim riječima, prostor u školi da učenici mogu u više vremena uz dostupnu pomoć učitelja, stručnih suradnika škole, da mogu lakše dosezati ono što se od njih u školi traži. To je jedna velika novost u našim školama, jer se na neki način sve postojeće aktivnosti koje su do sada bile vezane uz taj vid odgojno-obrazovnog rada sistematizirane u jedan program. Druga velika novost jest da se harmonizira nacionalni kurikulum, ono što svi tradicionalno podrazumijevaju pod školom, da se unutar njega, unutar odgojno-obrazovnih područja, više naglašava načelo integriranja unutar odgojno-obrazovnih područja i u tu svrhu učinjene su i neke manje promjene u nastavnom planu osnovne škole u vidu nekih novih predmeta. Osim toga, ono što se u pogledu odgojno-obrazovnog rada također naglašava jest veća dostupnost izvannastavnih aktivnosti koje će biti financirane od strane države, koje će biti besplatne učenicima, besplatne roditeljima. I na kraju uvodi se 4. program, program u kojem se škole otvaraju svim nositeljima svih oblika aktivnosti u zajednici, kao što su glazbene škole, sportski klubovi, zajednice tehničke kulture. Ukratko, sve postojeće aktivnosti se sistematiziraju, dopunjuju i zaokružuju jednu dobru, modernu priču kojom se hrvatski odgojno-obrazovni sustav još više približava onima razvijenih zemalja. Gospodine Staklenac, što to znači za ravnatelje? Vaša škola, nažalost, ne može se javiti na javni poziv. To je prije svega za one koji imaju jednosmjensku nastavu. Ali kako vi gledate na taj početak projekta cjelodnevne nastave? Jednog dana kada ćete se vi moći javiti nakon eksperimentalne faze?
Pa prvo, ovako, jednog dana kada će se moja škola gdje ja radim dograditi s jedno desetak učionica, znači bit će novi prostor i bit će sve drugačije nego sada, kada ćemo imati te tehničke uvjete, nadam se da ćemo biti u stanju krenuti tu cjelodnevnu školu. Ono što će to sigurno promijeniti u odnosu na sada će povećati obim rada ravnatelja, to jest te promjene u tom programu potpomognutog učenja, znači to će se bit će stalna promjena nekakvog rasporeda, ići će se u korak da se pomogne djeci u svakom trenutku, odnosno neće biti fiksirani raspored, nego će se on moći izmijenjati iz tjedna u tjedan. To će sigurno puno nam posla donesti, no međutim ja vjerujem da za dobrobit djece nemamo šta pričati. Mm-hmm. Idemo do Osijeka, gospodine Jukiću. Vaša škola ima li uvjete za prijavu na ovaj javni poziv? Pa evo ono što mi da sada znamo, naša škola ispunjava uvjete za ovaj javni poziv, ali isto kao što je kolega u studiju Zagrebačkom naglasio, sretan sam što će se i ostale škole dograditi, stvoriti se uvjeti za jednosmjensku nastavu za cjelodnevnu školu. Ono što bih ja naglasio da cjelodnevna nastava, odnosno cjelodnevna škola nisu samo zidovi, to su i ljudi koji rade u toj školi, tako da bez obzira što imam uvjete planiram svakako detaljno analizirati cijeli javni poziv i sve ono što se u njemu nudi, raspraviti sa svim odgojno-obrazovnim sudionicima o tome, potražiti suglasnost osnivača. Grad Osijek kao naš osnivač je rekao da će podržati apsolutno sve ravnatelje koji smatraju da bi se trebali uključiti u to i nakon toga donijeti odluku o tome hoćemo li mi biti jedna od škola kandidata ili ne. U ovom trenutku, onako načelno kad ste proučili, s obzirom da je jučer pušten taj javni poziv i javno savjetovanje, želite li se prijaviti? Donosi vam to i novac za školu? Pa je, donosi određena sredstva za školu, za opremanje prostora u kojem boravimo, ali isto tako trebam prije svega napraviti projekciju zaduženja svojih odgojno-obrazovnih djelatnika kako bi vidio što to konkretno za njih znači, što znači meni za organizaciju da bi mogao nekakav konačni sud donijeti. Gospodine Matkoviću, što to znači učiteljima? Pa ja se pitam, dakle govorimo svi što to znači učenicima, za ravnateljima, ali gdje su u toj svoj priči učitelji? Mislim da se s nama, učiteljima koji tu reformu, kao i sve one prije njih, trebamo provoditi, slabo komunicira, da nas se malo pita, a nijedna reforma u školstvu neće uspjeti i niti je uspjela ako ih mi u razredu ne provodimo. Ne znam gdje bih počeo sa reakcijama, dakle, na ovaj javni poziv za ekstra... Pretpostavljam da se puno raspravlja u vašoj Facebook grupi jako koja puno, ima 23.000 učitelja. Jako puno i teško mi je odakle početi. Znači, ono najvažnije, dobro. Znači, obrazovnom sustavu su potrebne promjene. To nema govora, to nitko ne tvrdi, ali pitanje je kakve promjene. Znači, oni koji osmišljavaju obrazovne politike i reforme trebaju se savjetovati s onima koji će to što oni osmisle provoditi. Do sada ni ta komunikacija dosta slaba. Dakle, treba biti jača. Evo, imam informaciju, dakle, na raznim skupovima, recimo ravnatelja i drugim skupovima koji su bili nedavno, predstavnika ministarstva nije bilo ili su jako bili šturi. Treba je jača komunikacija ministarstva s bazom. A koji su problemi? Evo, ako mi dozvolite. Ajmo nekoliko, pa ćemo onda tražiti reakciju gospodina prije Burušića. Svega, kako ste pitali vi u uvodnom, ima li dovoljno učitelja? Uh-huh. A ja pitam, a hoće li možda biti previše učitelja nekih? Recimo, produženi boravak. Kolege iz produženog boravka se pitaju ako će se uvesti cjelodnevna nastava. A gdje smo tu mi? Hoćemo li mi dobiti otkaz ili će se nas nekako uklopiti u tu cjelodnevnu školu ili će nas se navodno prebaciti u vrtiće? Može biti reforma dobra i za učenike, ali ljudska je reakcija, ali savršeno ljudska reakcija ako je nekome ugroženo radno mjesto, pa neće je podržati da je najbolja na svijetu, ali tu komunikacije nema. Ja sam čitao taj model, koliko sam stigao i tamo piše vrlo neodređeno da će se, ne znam, komunicirati s osnivačima, da će, ne znam, nekako se vidjeti kako se može uklopiti produženi boravak u to ili će se negdje premjestiti drugdje. Ja potpuno razumijem i ja stvarno bi se trebalo uvažiti i njih poslušati i možda da ih se u ministarstvu primi njihove predstavnike, da kažu što ih svoje probleme i svoje strahove. Kažem, svatko se boji za svoje ravnatelje, to je prirodna reakcija ljudska. Bez obzira, jesmo zbog učenika, ali ako ti je ugroženo radno mjesto, pa ipak je to prvo. I u bilo kojoj struci, u bilo kojoj branši. I da voliš svoj posao najviše na svijetu, ali ako neko kaže, evo mi sad osmišljavamo reformu,
To je dobro za sustav, ali za tebe tu nema mjesta. Pa jasno je da će ljudi biti protiv. Onda drugi problem. Možda po meni isto mi nije sasvim jasno. Povećanje norme, ali za istu plaću. Hoće li to tako zaista biti? Znači, koliko sam ja shvatio, znači i ravnatelj evo dvojica koji su, dakle nama je u normi sada redovna nastava, dopunska, dodatno izvannastavni, razredništvo. Sada razredništvo i izvannastavni idu i van norme, a mislim da je dopunska, dodatna, ostalo nisam sad siguran. Znači mi ćemo zapravo, nama se norma povećava, ali koliko je to povećanje plaće mjesečno? Evo ja bih volio izračune, da ne, sindikate pozivam da napravite izračune od nekoga. Ako, dakle, svi ti dodaci na plaću koji se nude, ne znam, za izvannastavno ovoliko, za razredništvo ovoliko, koliko je to mjesečno? Evo, ja bih, mene bi zanimali ti izračuni. Treći razlog je skepsa ljudi da će se škole doista opremiti kako treba. Da će se škole dograditi, znači da će svaka škola imati kuhinju. Hoće li tako biti? Hoće li svaka škola imati dovoljno učionica? Hoće li učitelji imati svoj kutak za pripremanje za nastavu? Ne možemo to raditi u zbornici gdje je promenada, gdje se ulazi, izlazi i priča. A četvrti razlog je više onako filozofski. Ne možemo zaboraviti da su mnogi učitelji sami roditelji, imaju djecu u tom školskom sustavu. I mnogi kažu, ovako država preuzima odgajanje djece, ja ću svoje dijete vidjeti samo na večer, ja ne želim da se to dogodi, ja želim biti više sa svojim djetetom. Dakle, to su problemi, ali dakle, nitko nije protiv cijelog nas, nisam nija, ali to su problemi s kojima treba vršiti dijalog sa nama u bazi. Prvo da pitamo, gospodine Staklenac, kakve su mogućnosti da se povećaju plaće učiteljima koji će sudjelovati u cijelom? Čitajući program i ono što se tamo piše, mislim da u njemu jasno piše da plaće mogu ići do 20-25%, čak povećanje plaće bi bilo za učitelje u školama koje ulaze u eksperimentalni program. Jel? Tako da je to, mislim, jako jedna dobra svota koja bi trebala pomoći učiteljima da... E, a koliko konkretno? Evo, tome, da. Pa koliko sam ja vidio razrađeno je sve po tome koliko se radi. Prvi put je stavljeno, što jako pozdravljam, da se vidi da ljudi koji će više raditi će više dobiti. Znači, ako manje radiš, manje ćeš dobiti. Znači, svaki sat se dodatno boduje. E, kako sam ja, ako smijem, kako sam ja shvatio, znači imamo program A obvezan i program B. A je obvezan, a recimo, postavlja se pitanje, što ako recimo učitelj kaže, meni je dosta, ne mogu toliko raditi, to je naporno, ja neću raditi program B. A onda na kraju možda u nekoj školi niko neće raditi izvan nastavne aktivnosti, biti razrednik. Evo, to se o tom, jer meni je previše, dakle, nije isto raditi u uredu 8 sati i sa djecom. Nije to isto, dakle, to je najveći problem. Opterećenje učitelja se povećava. Sve ove primjedbe koje ste imali od strane učitelja, odgovor tražimo od gospodina Burušića. Jako ste me mogli da ih kažem. Pa, hvala kolegi Matkoviću. Naravno, na svim informacijama i jasno je da svaka promjena izaziva, naravno, bezbrojna pitanja. Unutar osmišljavanja modela, jedan od središnjih ciljeva, jedan od pet središnjih ciljeva cjelodnevne škole, jest unapređenje profesionalnog i društvenog statusa učitelja. Drugim riječima, stvaranje takvih uvjeta i takve škole u kojem će učitelji u profesionalnom smislu imati mogućnosti vrhunskog profesionalnog rada, u kojem će profesija učitelja u društvu biti iznimno cijenjena, u kojoj će društvo vrednovati rad učitelja kao iznimno zahtjevan i kao takav ga i platiti. To je jasan službeni cilj cjelodnevne škole. Na konkretnoj razini otvorena je jučer javna rasprava, svima je dostupna. Mi pozivamo sve da sudjeluju u javnoj raspravi, da iskažu svoja mišljenja i kroz eksperimentalni program sagledat će se svi organizacijski oblici rada cjelodnevne škole, uključujući rad učitelja. Također želim reći da je vrlo detaljno iz svih perspektiva sagledani su svi učitelji u školi i učitelji razredne nastave i predmetne nastave. Njima povećanje, da budemo vrlo konkretni, tjedno povećanje rada unutar škole iznosi otprilike jedan školski sat dnevno i to povećanje je praćeno povećanjem plaće koje ide do 25%. Većina učitelja
bit će u toj kategoriji pri samom maksimalnom iznosu povećanja, ali kao što je rekao kolega Staklenac, također bit će oni učitelji koji će imati mogućnosti da manje rade i dobit će osnovnu svoju plaću i sadašnju plaću koju imamo, nešto naravno uvećanu, ali neće dobiti dodatke. Vezano uz učitelje produženog boravka, to je tema koja se provlači, vrlo je jasno raspisano u programu da će nositelj programa, u ovom slučaju Ministarstvo znanosti, zajedno s osnivačima o tome postići jasan dogovor. Ukoliko osnivači koji ih inače plaćaju učitelje iz produženog boravka žele platiti i mislim da oni i dalje žele platiti, ti učitelji će imati mogućnosti tijekom trajanja eksperimentalnog programa nastaviti svoj rad u školama ili će u dogovoru sa osnivačima pronaći svoje radno mjesto u drugim školama koje neće ući u program ili u drugim odgojno-obrazovnim ustanovama koje su u nadležnosti osnivača. Ja osobno mislim da učitelji trebaju detaljno proučiti ovaj program, trebaju detaljno analizirati sve svoje aspekte koji se odnose na njih, ali sam siguran da ne postoji briga za učitelje, za njihova radna mjesta, a najmanje da postoji briga za njihovu normu. Kao što je moguće vidjeti u programu, recimo za učitelje predmetne nastave, je čak kada je riječ o numeričkom iznosu te norme je smanjena norma na 20 do 22 sata, ali nastavna sata, ali je također uvedeno u eksperimentalnom programu 10% odstupanja. Drugim riječima, neka skupina učitelja pojedinih nastavnih predmeta koji eventualno u tom trenutku neće imati broj sati, imat će prelazni period da mogu dobiti punu plaću i za nešto manje rada. Osim toga, svim je učiteljima uveden je novi predmet Svijet i ja koji se uvodi kao organizacijska alternativa vjeronauku da ne bi učenici bili po hodnicima nego da bi imali također jednaku količinu odgojno-obrazovnog rada. Uvedena je mogućnost za one učitelje kojima fali sati i kojima fali nastavni sati do ispunjenja norme da također mogu iskazati interes i mogu predavati i te predmete i biti za to plaćeni. Stoga ja mislim pozivamo učitelje neka detaljno rasprave kroz komunikaciju s nama i kroz buduće sve aktivnosti. Otvoreni smo za sagledavanje svih aspekata, ali mislim da učitelji što se tiče cjelodnevne škole trebaju biti mirni zbog svojih plaća, svojih radnih mjesta i mislim da će dobiti novi okvir za nove mogućnosti rada. Gospodine Jukiću, ima li u vašoj školi, ako se odlučite prijaviti na ovaj javni poziv, dovoljno učitelja? Pa u našoj školi konkretno ima dovoljan broj učitelja koji bi mogli pokriti satnicu. Isto tako ono što se pojavi s obzirom na povećanje broja pojedinih predmeta, sati broja pojedinih predmeta, tu bi našli na tržištu rada ljude koji su spremni odraditi navedenu satnicu. Koji su uvjeti koje treba škola ispuniti? Dakle, minimum je 100 učenika, treba imati blagovaonicu, što još? Da bi se uvela cjelodnevna nastava. Pa tako je, treba izvoditi se nastava, kao što ste već naglasili, u jednoj smjeni. Treba dobiti suglasnost svih tijela koji su propisani javnim pozivom i naravno biti izabrana što se tiče toga. Ono što je bitno voditi ovdje računa i o prostoru škole, s obzirom evo, da vidi, čuli smo i svi da se otvaraju neki novi predmeti, treba malo napraviti plan za nagodinu kako bi vidjeli da li uistinu škola ima uvjete za prijaviti se natječaj, ali ja vjerujem u ravnatelje svih osnovnih škola koji imaju uvjete da će studiozno pristupiti toj temi i prijaviti se sukladno svojim mogućnostima. Staklenac, što kažu roditelji? Jesu li oni zainteresirani za cjelodnevnu nastavu? Pa reakcije roditelja još nemamo, pošto je prošlo par dana. Čuli smo, gospodin Matković je rekao, neki ne bi vaši roditelji voljeli da im djeca na večer dođu doma. Da, da ih vide samo na večer, da. Pa dobro, ja mogu reći osobno, mislim ovako, moja škola je danas, prvo dijete došlo u 7 ujutro i zadnje otišlo u 8:30 na večer ili u 8, tako da to je realnost, škola u dvije smjene. Moje djeca osobno znaju jedan dan u 10 ujutro otići u školu i u 7 na večer doći. Znači to, djeca su danas cijele dane u školi, a kad pređemo svi u jednu smjenu, onda će to biti puno jednostavnije, ali treba uzeti u obzir da u cijele dane u školi bi djeca trebala odraditi u školi sve one sate i sate koje doma odrađuju uz nekakve zadaće ili učenje sa roditeljima, tako da vjerujem da će ostati puno više vremena za obiteljska druženja, za sportove, za glazbene škole, odnosno za jedan normalan obiteljski život.
Mogu ja samo nešto još dodati, pitanje kažem. Znači, općenito u medijima, ne samo ovaj, bilo koji, sve televizije, portali, jako malo, kad je su teme o obrazovanju, se zove nekoga nas iz razreda. I zapravo, kad neko od nas ima tu rijetku priliku kao ja doći, zapravo, moja je namjera ne samo govoriti svoj stav, predstavati svoj stav gurati, nego što čujem od ljudi, te stavove javno reći, to ne mora biti nužno moj stav, ali osjećam potrebu, skoro pa i dužnost reći ljudi koji nemaju priliku reći javno u medijima, koji nemaju priliku da oni koji odlučuju govoriti, da, eto, da na neki način budem glas tih ljudi, što ne znači da se ja uvijek nužno slažem sa svima. Ali nemamo prilike mi iz baze doći, jedno, tako, ja danas uopće ne želim, ja jesam da se eksperiment provede, ako nešto ne valja. Da se popravlja. Da se popravi, ali samo s problemima, a gledaj ovo što je gospodin Ramet rekao, glazbene škole. Eto, još jedan problem. Mnoga djeca nakon nastave idu u glazbenu školu, ne znam, koja nije u okviru te osnovne škole, glazbenu školu, plesnu školu. Mnoga djeca imaju treninge, ne znam, u klubovima i isto, ako je cijelina nastava, zapravo te će škole i klubovi izgubiti, da tako kažem, mušterije. Bar se tako ljudi boje. Hoće li se to nekako uklopiti isto u tu cijelinu nastavu? Isto je to nije jasno. Što kažete vi na ovu situaciju s predmetima? Više hrvatskog matematika, ali umjetničkih predmeta, sat više za tjelesni, uvodi se 20 minuta rekreacijske pauze, pa novi predmet Cvijeti ja. Pa, gledajte, znam i nisam razne nastave, ali znam da učitelji razne nastave godinama traže. Kažu da im nedostaju hrvatskog jezika i matematike. Ja nisam u reakcijama vidio da itko to nije pozdravio. Svi to podržavaju. Naravno, problem je taj tjelesni. Da, kako kažem, nesretni kolege iz razine baš eto, smatraju da ih se ovime obezvređuje, da su stručni za tjelesni. Ali realno je pitanje, ako se vrati hrvatski matematika, zapravo će se razine nastave norma povećati. Pa eto, zapravo je tjelesni, to je kompenzacija za tjelesni. Pa eto, možda se kolege iz razine nastave neće složiti, ali ako bi im ostao tjelesni, i još doda se hrvatski matematika, to je zapravo povećanje norme. Zapravo. Ali mislim da su zapravo oni stručni govoriti o tome, ali osobno ne vidim neki problem u tome. Evo. Gospodine Burešiću, još nekoliko pitanja vezanih uz ovu cijelu proceduru. 50 škola se može javiti na javni poziv, odnosno dobit će priliku uvesti cjelodnevnu nastavu. Hoće li to biti ravnomjerno raspodijeljeno po cijeloj Hrvatskoj i zašto je minimum učenika baš 100? To znači da možda neke manje škole se ne mogu javiti u manjim mjestima. Recimo, evo, to je jedna od tema, jedna od informacija koju se provlači kroz javni prostor. U javnom pozivu školama nije uopće navedena veličina škola. Tako da se mogu javiti sve škole, neovisno o njihovoj veličini, koje znači, rade nije minimum u jednoj 100. Smjeni. Također, ne, uopće nije stol i to je uopće, to je netočna informacija, pojavila ali ona se provlači kroz javni prostor. Da, zato pitam, evo sad smo to demantirali. Drugo, znači, mogu se javiti škole koje sada rade u jednoj smjeni, također mogu se javiti škole koje imaju uvjete da rade u jednoj smjeni, ali trenutačno ne rade u jednoj smjeni, ali koji će podnijeti izjavu da će od rujna ove godine preći na jednu smjenu. I također imamo situacija škola koje imaju većinski rad u jednoj smjeni, ali recimo neka manja područna škola radi u dvije smjene. Taj tip škola također se može prijaviti na ovaj javni poziv i sudjelovati u eksperimentalnom programu. Sve škole koje se prijave će biti administrativno stručno vrednovane temeljem raspisanih kriterija koji su dostupni u javnom pozivu, koji uzimaju u obzir veličinu mjesta, koji uzimaju u obzir teritorijalno rasprostranjenost škola, koji uzimaju u obzir jedan vrlo važan cilj cjelodnevne škole, a to je socioekonomska obilježja učenika, budući da cjelodnevna škola jako je zainteresirana za dati svim učenicima jednaku šansu, poglavito učenicima koji dolaze iz obitelji nisko obrazovanih roditelja, učenicima koji se školuju u manjim ruralnim sredinama, kako bi i oni imali jednaku šansu za kvalitetnim obrazovanjem. Uz te i kriterije obilježja rada odabrat će se najmanje 50 škola. Za provedbu eksperimentalnog programa školama koje sudjeluju osigurano je 15 miliona eura ili
prosječno oko 300.000 eura, neke će možda veće škole dobiti nešto više novaca, da bi se mogle prilagoditi organizacijski, programski za provedbu eksperimenta. To će uključivati troškove kao što su nabava opreme, uređenje dodatno školske kuhinje, zatim uređenje prostora za rad učitelja kako bi učitelji imali uvjete za kvalitetan profesionalni rad, zatim nabavku opreme za školu, budući da je riječ o cjelodnevnoj školi, također i to želim naglasiti, nije riječ o cjelodnevnoj nastavi, nego je stvaranje mogućnosti da učenici u školi unutar poglavito A2 programa mogu na jedan relativno opušteni način dosegnuti ono što se od njih traži. Da naprosto mogu učiti, pisati domaće zadaće i tako dalje. Dobro, gospodine Jukiću, je li vam to dovoljan rok, sada mjesec dana za odluku? Tko će odlučivati na kraju o tome hoće li se vaša škola javiti na ovaj poziv? O ovoj cjelodnevnoj nastavi govorilo se još u jesena. Evo, zapravo javni poziv je raspisan sada krajem ožujka, na mjesec dana. Za školsku godinu 23.4. Tako, javni poziv je raspisan prije dan ili dva. A ono što je moj plan kao ravnatelja moje, odnosno naše škole, je pričekat 31. Ovog mjeseca, sljedeći petak, kada ćemo imati sastanak sa predstavnicima ministarstva, svi ravnatelji koji imaju uvjete za ostvarivanje i prijavljivanje na navedeni program. Nakon što tad dobijem detaljne informacije, nakon što proučim cijeli dokument, budem imao mogućnosti postaviti određena pitanja, dobijem na njih odgovore, naravno da ću razgovarati sa učiteljima svoje škole, razgovarat ću sa roditeljima, donijeti odluku i predložiti školskom odboru. Već sam naglasio da što se tiče osnivača, to apsolutnu podršku imamo i nakon toga, ukoliko dobijem podršku svih njih, ću prijaviti našu školu na navedeni javni poziv. Može kratko, pa gospodin Staklenac. Ravnatelji jako nije trebali tražiti suglasnost učiteljskog vijeća. Uh-huh. A to u javnom pozivu ne piše. Dakle, ja bih pozvao sve ravnatelje koji kani prijaviti svoje škole da pitaju svoje učiteljsko vijeće jesu za to. Jer ako ravnatelj kaže idemo, a većina ljudi je protiv, to neće biti dobro. Neće se provesti kako treba. Gospodine Staklenac, imate li vi neke informacije kako ta cjelodnevna nastava izgleda u nekim drugim državama u Europskoj uniji? Pa, što sam čitao, recimo, u Švedskoj, odnosno gdje ima još u Portugalu, ima neke države ga ima, uh-huh. Njemačka to pokušava uvesti, jel? To je onako, ja bih rekao, u obrazovanju, da tako kažem, sveti gral obrazovanja, svi idu prema tome, svi bi željeli tako nešto postići. Pa, otprilike, na ovome planu ili ideji ovoga što se predlaže i sada u Hrvatskoj i što bi trebalo biti eksperimentalni program. Znači, otprilike su učenici 7 sati u školi, čak su u Švedskoj do 6 sam čitao negdje. Tako da različito od države do države treba poštivati određene, znači svaka država ima svoje nekakve uvjete, svoje ideje, svoje predmete. Mislim, svaki obrazovni sustav je apsolutno različit u Europi, to moramo shvatiti i mi imamo svoj sustav koji je dobar, ali možda ga treba i još malo unaprijediti da bude još bolji. Gospodine Burušić, molim vas samo komentar. Danas je stiglo priopćenje iz Sindikata zaposlenika u hrvatskom školstvu Preporod. Potpisao ga je predsjednik Željko Stipić. Kaže, Sindikat Preporod poziva prosvjetnu vlast da u proceduri prijave budu uključena učiteljska vijeća i radničko vijeće ili skup radnika. I kaže, ukoliko ovaj zahtjev ne bi bio prihvaćen, odnosno ako se ustraje na predloženom rješenju, Sindikat Preporod će preispitati svoju dosadašnju podršku najavljenim promjenama, naročito stoga što je u Nacionalnom planu razvoja sustava obrazovanja za razdoblje od 2021. do 2027. dogovoreno da će se sama konkretna operacionalizacija rješenja biti definirana u uskoj suradnji sa svim relevantnim dionicima sustava odgoja i obrazovanja. Pa, javnim pozivom je predviđen postupak prijava škola koji uključuje suglasnost osnivača, izjavu ravnatelja i suglasnost školskog odbora. Unutar školskog odbora su zastupljeni svi dionici vezani uz školu i unutar škole, uključujući učitelje, uključujući i sve zaposlenike škole, uključujući i roditelje, uključujući predstavnike osnivača. I ja vjerujem da će oni kroz raspravu, međusobno razmjenjivanje vlastitih stavova i interesa, da će donijeti zajedničku odluku, kao što je i kolega Jukić rekao. Mm-hmm. Tako da taj aspekt je potpuno uključen u javni poziv. Kratki odgovor. Je li početak ovog eksperimenta cjelodnevne nastave zapravo početak reforme obrazovanja? Ovo je
krovni dokument i ovo je po meni vrh svih dosadašnjih obrazovnih reformi, naprosto stvaranje novog okvira da sve što je dobro učinjeno može biti implementirano i da se učini još više dobroga. Još kratko pitanje, kratki odgovori za goste u Zagrebačkom studiju. Ako sve ovo uspije, vjerujete li danas od 27. godine, 2027. odnosno učenike, očekuje kvalitetnije obrazovanje? To je odluka nekog budućeg ministra ili ministrice. Taj vrući krumpir će naslijediti neka buduća garnitura, a eksperiment treba provesti kako treba 4 godine, pa vidjet ćemo. Pa mislim, to je san svakog učitelja, ravnatelja i učenika da budemo u jednoj smjeni i da imamo pravi i odličan sustav obrazovanja. Idemo do Osijeka kratko, gospodine Jukić, vaš komentar. Pa ja isto mislim, s obzirom na sva sredstva koja će se uložiti u odgoj obrazovanja, da će to podići kvalitetu rada, a samim tim i kvalitetu rezultata naših učenika. Hvala vam svima na sudjelovanju u večerašnjoj emisiji Otvoreno. Nadam se da smo pojasnili neke detalje ovog projekta koji je pušten u savjetovanje i javni poziv jučer. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili uz Otvoreno. Slijedi 3. dnevnik. Otvoreno ponovno gledajte u ponedjeljak u 11. večeri. Doviđenja.